20 godina Frame. Mi ovdje prodajemo majice i CD-ove. Kao što vidite, ovo je CD od naših najpoznatijih pjesama. I nas će tu biti oko 500-600 ljudi. I tako uživajte, dođite i pogledajte na širokom vijeku. Oh.
Dragi nekadašnji i sadašnji framaši, dragi duhovni asistenti, svi prisutni, sve vas iskreno i srdačno pozdravljam. Kao sadašnji duhovni asistent Priješke frame i kao domaćin, u ime vijeća i svih sadašnjih framaša i čestitam nam svima 20. rođendan.